call me a god. You call me a god. You call me a god. You call me a god. Let's go. U središtu napetih odnosa između Indije i Pakistana nalazilo se sofisticirano naoružanje, među kojim istaknuto mjesto zauzimaju rakete zrak-zrak dugog dometa. Sukob ovih dviju zemalja dodatno je zaoštrio pažnju javnosti i vojnih analitičara prema jednom ključnom pitanju: je li pakistanska upotreba kineskih raketa PL-15 doista promijenila odnose snaga u regiji? U ovom videu istražujemo podrijetlo tehničke karakteristike i stvarnu učinkovitost PL-15 raketa, kao i njihovu usporedbu s europskim Meteorom koji koristi indijsko zrakoplovstvo na svojim avionima Rafale. Kronološki pristup pomoći će nam shvatiti kako je PL-15 postao simbol novog hladnog rata u Aziji. Također ćemo razmotriti mogućnosti da se ova tehnologija proširi i na druge korisnike, uključujući Srbiju, kao i šire strateške posljedice na regionalnu sigurnosnu arhitekturu. Konačno, kroz konkretne nalaze iz nedavnog sukoba, pokušat ćemo odgovoriti na pitanje koja će raketa definirati zračne borbe budućnosti. Pozdrav i dobrodošli u još jednu epizodu Crown Forum. Prije nego nastavimo, pozivam vas da ostanete do kraja videa kako bi kasnije u komentarima rekli svoje mišljenje. Kada govorimo o PL-15 i Meteoru, važno je razumjeti širi razvojni kontekst Beyond Visual Range tehnologije. Od ranih modela projektila poput AIM-7 Sparrow pa sve do današnjih projektila s aktivnim radarima, razvoj ide prema sve većoj udaljenosti, preciznosti i umreženosti. Kineski vojno-industrijski kompleks sustavno je razvijao svoje sposobnosti u ovoj domeni, osobito nakon što je postalo jasno kako američka i europska tehnologija postavljaju nove standarde. PL-15 je Kinin izravni odgovor na AIM-120D i Meteor, ne samo tehnički, već i politički. Prvi put je ozbiljno ušla u fokus nakon što su je 2018. godine počeli koristiti pakistanski JF-17 Block 3 kao rezultat kinesko-pakistanskog vojnog partnerstva. Opremljena aktivnim AESA radarom i dometom koji se procjenjuje između 200 i 300 km, PL-15 predstavlja novu generaciju Beyond Visual Range projektila. Suprotno tome, indijsko zrakoplovstvo odlučilo se za europski Meteor, raketu s dometom od oko 150 do 200 km i jedinstvenim ramjet motorom koji omogućuje konstantnu brzinu i iznimnu manevarsku sposobnost u završnoj fazi leta. Meteor također koristi aktivni radar, ali zahvaljujući tehnologiji upravljanja potiskom tijekom cijelog leta, posjeduje znatno veće šanse za pogodak protiv ciljeva visoke pokretljivosti i uvjetima jakog ometanja. Do eskalacije sukoba došlo je sredinom 2025. godine, kada je pakistansko zrakoplovstvo navodno prestrelo indijsku patrolu Rafala iznad Kašmira. Iako indijski izvori opovrgavaju da je Rafal oboren, pojedini izvještaji, uključujući one iz lokalnih sigurnosnih agencija i satelitske snimke, sugeriraju pad jednog zrakoplova. Jedan od ključnih trenutaka bio je pronalazak relativno netaknute PL-15 rakete u indijskoj saveznoj državi Punjab. Indijski vojni obavještajci brzo su je prevezli u laboratorije gdje su potvrđene brojne pretpostavke: AESA radar, dvostruka podatkovna veza i velika otpornost na ometanje. Ipak, zabilježena je osjetljivost na visokofrekventne ECM impulse te izostanak samouništenja, što je omogućilo Indiji dubok uvid u kinesku tehnologiju. Uloga Kine u naoružavanju Pakistana dio je šire strategije String of Pearls, kojom Peking osigurava utjecaj u Indijskom oceanu. Pakistanska upotreba PL-15 učvrstila je Kinesko-Pakistanski savez, dok je Indija odgovorila produljenjem obrambenih odnosa sa Francuskom, Izraelom i SAD-om. Zapadne sile nisu se direktno uključile u sukob, ali su povećale obavještajnu i logističku podršku. Kina je nakon zapljene rakete PL-15D navodno ubrzala razvoj verzije s automatskim samouništenjem i ograničila izvoz. S druge strane, MBDA je najavila novu generaciju Meteora s naprednijim AI vođenjem i zaštitom od ometanja, dok Indija ulaže u vlastiti razvoj raketa Astra Mk2 i Astra Mk3.
U kontekstu jugoistočne Europe posebno je zanimljivo pitanje može li Srbija, koja je 2023. potpisala ugovor o kupnji 12 Rafala, pokušati integrirati kineske rakete poput PL-15 na te avione. Iako suradnja s Kinom raste, uključujući nabavu sustava ETK-3, kao i mogući uvoz JF-17 Blok 3, tehnička integracija PL-15 na Rafal bila bi složena i politički osjetljiva. Zapadni proizvođači strogo čuvaju kodove za integraciju oružja, a takav potez bi mogao narušiti odnose s Francuskom i Europskom unijom. Vjerojatnije bi bilo za očekivati kako bi Srbija koristila PL-15 samo u slučaju nabave neke od kineskih platformi. Razvoj ovakve situacije svakako ćemo pratiti u budućnosti. Sukob Indije i Pakistana značajno je promijenio vojnu doktrinu u regiji. Obje strane napuštaju dogfight pristup i fokusiraju se na dominaciju Beyond Visual Range zoni. PL-15 omogućuje taktiku Hit and Disengage, gdje pilot može lansirati raketu bez ulaska u domet neprijatelja. Indijsko zrakoplovstvo je kao odgovor reorganiziralo raspored radarskih postaja, protokole uzbunjivanja i sustave za rano otkrivanje. Važan aspekt je i uloga bespilotnih sustava. Indija i Pakistan koristili su bespilotne sustave kako bi izazvali lansiranje protivničkih raketa na lažne ciljeve. Ovo otvara pitanje isplativosti u Beyond Visual Range borbi. Koristiti raketu od $2 milijuna na dron koji košta 50.000 nije održivo. Zato se razvijaju AI sustavi koji razlikuju stvarne od lažnih meta. Međunarodne reakcije bile su suzdržane, ali mnoge države izrazile su zabrinutost zbog širenja naprednih raketnih sustava u nestabilnim regijama. Meteor i PL-15 postali su simbol dvaju modela sigurnosne politike. Kina preferira bilateralne aranžmane i kontrolu tržišta, dok Europa nudi interoperabilnost, transparentnost i standardizaciju unutar NATO-a. Kina već sada promovira PL-15E u državama poput Egipta, Alžira i Indonezije, dok je Meteor standardiziran u sustavima Rafale, Eurofighter i Gripen. Tržišna bitka neće se voditi samo kroz brojke, već i kroz geopolitiku. Kada se sukobi nastavljaju i sigurnosna dinamika Azije i Europe mijenja, jasno je da raketa poput PL-15 i Meteora više nisu samo tehnička sredstva. One su produžena ruka političke moći i tehnološke neovisnosti. Buduće zračne borbe oblikovat će upravo ovakvi sustavi, koji spajaju elektroniku, motore, mreže i strategiju u jedno ubojito oružje. U komentarima napišite svoje mišljenje na ovu, prijedloge za nove teme i vidimo se u nekim od sljedećih videa. Ako još niste, pogledajte moja ostala videa. Hvala vam na gledanju.